Dobili smo novog ministra vanjskih poslova koji zna pričati puno svjetskih jezika, ali pošto hrvatski nije svjetski jezik. Jer imate neka pitanja koja se znate, na koja se odgovori, a druga čekaj, treba malo pričekati pa vidjeti, mislim, ne možemo sad odmah se mi, znate, skinuti pa je dajte, evo. Čekaj, malo treba malo pričekati pa vidjeti, mislim, ne možemo sad odmah se mi, znate, skinuti pa je dajte, evo. Jel jasno? Nije? Kako nije? Pa to je hrvatski. Ministar je sazvao preskonferenciju na kojem novinarima kad su došli objasnio da neće biti preskonferencije, nego će im on samo ex katedra predavati kako bi oni trebali raditi svoj posao, jer krivo prenose njegove riječi. I tamo su svi otkrili da nije baš lagano prenositi ministrove riječi. Dakle, možemo se repozicionirati snažno, da djelujemo kao zemlja, kao nogometaši, kao što su oni dobri, znate, imaju dobre noge, jel? Da, imaju dobre noge, no nisam znao da je ministar vanjskih poslova bio uključen u poreznu reformu. No, ispričavam se na digresiji. A Njemci znaju isto tako reći, kad govore u trijadama, ja to često ističem i to treba isticati, klug, simpatiš, kroatiš. Klug, simpatiš, kroatiš. To Njemci često znaju reći kad govore u trijadama. Pametan, simpatičan, Hrvat. Zašto onda kad to googlam nalazim samo vas koji ponavljate tu frazu po domjencima? Možda to niste vi prvi rekli, ali ste to jako puno rekli. Ne možete reći da to niste rekli vi većinom. Mislim, ako ste rekli, a ne ako niste rekli. Malo sam sad zbunio. Jer uvijek, znate, ja sam nešto recimo rekao, onda se u novinama objavi sasvim nešto drugo što uopće nisam rekao, onda zanimljivo je to kako, pa recimo s te strane nekako, ono što sam rekao, znate, a ono što nisam rekao. Ali obično se to reinterpretira, pa znate, kaže, rekao je, dobro, sad ako ste čitali jučer i danas, uopće nisam ne rekao, a rekao sam. I što ćete vi sada? I što ćete vi sada? Evo, da ponovim. Ako niste polovili prvog diplomata nacije, rekao je, nije rekao, ali uopće nije rekao, ali rekao je. Mislim da je svima jasno, a pogotovo novinarima koji su pozvali na preskonferenciju gdje nisu smjeli govoriti, da imamo kapitalca koji bi mogao preuzeti titulu Vojvode ili Drana od ministra Krstičevića. I možete vidjeti kako su mediji bili oduševljeni. Tu imamo i malo piće, dajte njima, oni su oženili, a hvala lijepa. Evo, hvala vam lijepa. Hoću dobiti pljesak možda kako. Bravo, kakav nastup. Živio ministar, živjele vladine seksi igrice, živjela nam vatra i naši turisti, živjelo nam naše divno ljeto, najvruće u zadnjih 150 godina, najhladnije u sljedećih 150 godina. Laku noć, sanjajte namete.